Bog je stvorio sva živa bića s osobinama koje se razlikuju po tome u kojem okruženju žive. Sve što je živo koristi se tim osobinama da bi se zaštitilo ili da bi lovilo. Neka bića se skrivaju uz pomoć posebnih tehnika i prikrivanja. Neka se koriste mimikrijom, a druga različitim inteligentnim taktikama. Sad ćemo vidjeti neke fascinantne osobine životinja koje su primjeri umjetnosti kojom je Bog stvorio prirodni svijet. Prikrivanje ili kamuflaža je nezamjenjiv element u vojnim tehnikama. Najvažnije je moći napasti neprijatelja bez prethodnog uznemiravanja ili se sakriti pri napadu. Nemaju samo ljudi moć da uporabe tu tehniku, što u ljudskom smislu zahtjeva podrobnu pripremu, već tu moć imaju i životinje. Tijela životinja koja se prikrivaju stvorena su s bojama i dizajnom koji se potpuno uklapaju u njihovo životno okruženje. Neke se životinje toliko stope s okruženjem da ih je gotovo nemoguće razlikovati od biljaka. Pauk koji je iste boje kao biljka na kojoj živi. Zmija koja je nepokrenuta poput grane. Kukac čija su krila iste boje kao suho lišće. Žaba istog oblika i boje kao biljke koje okružuju. Sve su to fascinantni primjeri kamuflaže. Oni pokazuju da je to specijalno stvorena tehnika. Boje i dizajn nekih bića odgovaraju biljnoj sredini u kojoj žive. Vrlo je teško uočiti tigra koji se krije u žutoj vegetaciji. Lavovi su stvoreni s istom bojom kao ravnice u kojima žive, pa se mogu lako sakriti u takvoj vegetaciji. Baš kao i zamaskirani vojnik, polako se prišuljaju plijenu. Zahvaljujući svojoj prirodnoj kamuflaži, gepard se može prišuljati plijenu, a da ga druga životinja ne primijeti. Kad primijeti lovca, za žrtvu je već kasno. Neki majstori prikrivanja žive na polovima, najhladnijim područjima na planetu. Uskoro ćemo vidjeti neobičnu kamuflažu jedne ptice koja živi u takvim klimatskim uvjetima. Zima je, a planina je prekrivena snijegom. Ovdje su skrivene dvije polarne ptice. Vidite li ih na snimci? Evo ih. Gotovo ih je nemoguće prepoznati u njihovom prirodnom staništu zbog perja koji ima vrhunsku kamuflažu i oponaša njihovo prirodno okruženje.
Pogledajmo malo bolje. Bijelo perje ove ptice točna je preslika snijega. Zemlja koja je ostala između snježnih nanosa vjerno je prikazana na perju. Zemlja i ptica su precizne preslike jedna druge. Gotovo ih je nemoguće razlikovati. Zima je, snijeg prekriva cijelo područje. Na tijelu ove ptice odigrava se čudesna promjena. Sve njezino tamno perje nestaje, a ostaju samo bijele peruške. Opet je nemoguće raspoznati čisto bijelu pticu u snijegu. Ptica toga uopće nije svjesna, njezino tijelo opet je savršeno prekriveno. Tamne dlake oko njezinih očiju sprječavaju da bude zaslijepljena bjelinom snijega. Sad je proljeće. Snijeg se počeo topiti. Biljke se probijaju kroz snijega. Između perja ove ptice pojavljuje se novo perje. Zeleno je poput biljaka. Ljeto je. Snijeg se posve otopio, a vegetacija je zelena. Polarna ptica opet pokazuje neobičnu kamuflažu. Opet se odigrava predodređena promjena. Njezino je tijelo pokriveno perjem koje nalikuje na vegetaciju. Opet je potpuno nemoguće vidjeti pticu. Taj čudesni prikaz kamuflaže zahtijeva objašnjenje. Prirodno bi bilo nemoguće da ptica svojom voljom odredi boje svoga perja u skladu s okolinom koja se mijenja. Čak i da zna što znači kamuflaža, ptica nema prirodnu inteligenciju. Tko onda daje ptici njezinu neobičnu sposobnost da se prikrije? Tko zna kakva je kamuflaža potrebna u određenim godišnjim dobima? Tko je stavlja boje i dizajn njezinog okruženja na perje kao neki umjetnik? Danas pitanja vode do jednog jedinog odgovora. Bog je stvorio pticu i dao joj te osobine. Majstore prikrivanja možemo pronaći ne samo u šumama i na snijegu, nego i u oceanskim dubinama. Jedan od najvećih morskih majstora je hobotnica. Neke vrste hobotnica savršeno slažu svoje boje i dizajn s površinom po kojoj se kreću. Hobotnica koju gledate stručnjak je za mimikriju, a ima i sjajne tehnike prikrivanja.
Kad naiđe na pješčanu površinu gdje se teško može kamuflirati, njezina moć mimikrije stupa na scenu i ona poprima oblik morske trave. Hobotnica kad mijenja oblik tako stručno da ju je nemoguće razlikovati od kamena. Postoji još jedna hobotnica na ovome kamenu, ali ako se ne pokrene, nemoguće ju je spaziti. U prvi mah ova riba izgleda kao da je skrivena u morskoj travi, ali istina se otkriva kad se malo povučemo. Ono što vidimo nije morska trava, već morski konjic, stvoren u obliku morske trave. To stvorenje koje na prvi pogled izgleda kao morska spužva zapravo je riba. Zahvaljujući posebno načinjenom organu koji funkcionira kao ribički štap, ona lako može pecati male ribe.